Poljoprivrednici sve češće muku muče s elementarnim nepogodama. Iako je ova godina obilovala kišama, ekstremne ljetne suše su zbog klimatskih promjena sve učestalije. Zadnje dvije godine su, mislim, bili jako dobar primjer ekstremnih ljetnih mjeseci sa visokim temperaturama, bez koja, naravno, kad imamo visoke temperature, često je onda to povezano s nedostatkom oborina i vlage, i naravno da onda ljetne kulture, bilo da su povrtne, bilo da su ratarske, imaju veliki problem, dakle, osigurati sebi normalan razvoj, a kamoli nekakav kvalitetan prinos. Upravo je navodnjavanje u ratarstvu rješenje o kojem se govorilo na istoimenoj demonstracijskoj aktivnosti u Orubici. Voda je rješenje koje jedino može, dakle, premostiti taj dio, i naravno ulaganje u sustave za navodnjavanja, neovisno opet, dakle, o kojoj metodi je riječ, je nešto što je budućnost, što je neophodno i što je zasvim sigurno jednostavno može jamčiti sigurnost da imate normalnu proizvodnju, sve ostale druge probleme koje mogu biti na otvorenom. Ali, dakle, ako ne možete riješiti potrebnu količinu vode u ljetnim mjesecima kada vam nedostaje, dakle, osuđeni ste na ono što vam da priroda. I sam je prije 4 godine uveo sustav navodnjavanja. Svoja je iskustva i znanja podijelio s lokalnim poljoprivrednicima. To više nije teorija, dakle, mi smo se u to uvjerili, a i drugi, dakle, kolege koji se bave sa navodnjavanjem, pogotovo zadnjih nekoliko godina, rade različite demonstracijske prikaze sa ovom tehnologijom, gdje su rezultati slični. Dakle, ovo nije nešto što je imaginarno, ovo je nešto što je stvarno. U uvjetima gdje smo intenzivno navodnjavali određene ratarske kulture, prinosi su bili od 50 do 300% viši. Bili su predstavljeni sustavi navodnjavanja u ratarstvu, koje pogodnosti takvi sustavi donose, ali i koji su najbolji za odabrati, ovisno o raspoloživosti izvora vode. Najveći problem koji sam ja imao kad sam krenuo navodnjavanje, to je prvo, dakle, bio ta blokada u glavi, da li je to stvarno ovoga meni isplati ili se ne isplati. Dakle, nakon 4 godine u navodnjavanju, jednostavno nema nikakvog razloga reći da se to ne isplati i nema nikakvog rizika ući u navodnjavanje. Ono što je naglavno najveći problem, treba osigurati kvalitetnu vodu, treba, ovisno o proizvodnji kojim se bavite, dakle, odabrati sustav i metodu samog navodnjavanja i, naravno, jednostavno okrenuti u planiranje takve tehnologije. Demonstracijska aktivnost održana je u organizaciji Uprave za stručnu podršku razvoju poljoprivrede, Ministarstva poljoprivrede. Želja nam je okupiti, to smo uspjeli, imamo 40 ljudi prisutni, to su sve veliki poljoprivrednici sa ovoga našeg zapadnog dijela Brodsko-posavske županije. Želja nam je bila okupiti i početi pričati o navodnjavanju. Aktivnost koju sad provodimo je demonstracijska aktivnost Ministarstva poljoprivrede, sufinancirana je od strane Europske unije. Dakle, i svi oni koji budu prisutni na ovoj demonstracijskoj aktivnosti dobit će i jednu potvrdu da su završili edukaciju vezano za navodnjavanje. Bilo je mnogo mladih zainteresiranih poljoprivrednika. Ističe, oni imaju moderniji pogled kada je u pitanju uzgajanje ratarskih kultura. Ovo je moment kad trebamo ljudima pričati o navodnjavanju. Veliki dio ovih poljoprivrednika koji su ovdje prisutni na edukaciji su i poljoprivrednici koji su se javljali na zadnji natječaj koji je bio vezano za mjeru ruralnog razvoja, za navodnjavanje. I oni očekuju isto tako rezultate. I ja vjerujem već da ćemo na godinu imati nekakvu drugačiju priču što se tiče navodnjavanja u našoj županiji. Suvremenim metodama uzgoja, zaključuje, mogu se osigurati sigurni prinosi i u uvjetima kada ih inače ne bi uopće imali.